Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem se na odazivu na ovu konferenciju za medije. Naime, moram reagirati na navode sada već bivšeg člana i saborskog zastupnika stranke Fokus. Naime, sve optužbe koje su iznesene na njegovoj konferenciji za medije i ranije kroz medije su zapravo samo lažna i dimna zavjesa za ono o čemu se tu stvarno radi, a to je njegov odlazak u krilo HDZ-a. Da je to tako, mogli smo vidjeti prije nekoliko dana kada ga je jedna novinarka iznenadila pitanjem na potpitanje da li će ići s HDZ-om, pitala ga je, a nakon lokalnih izbora, na što on rekao, a daleko su još lokalni izbori. Svi znamo da nisu daleko, svi znamo da su blizu, već mjesecima svi znamo, cijela javnost, dakle da se tu radi o tome da on postaje žeton HDZ-a. I zapravo sve optužbe koje servira na moj račun i na račun stranke Fokus su u funkcije dimne zavjese da to sakrije. Ono što nažalost moram istaknuti je da njegove neke optužbe koje su bile servirane, primjerice da mu se nije dalo da promijeni predsjednika stranke, ja moram podsjetiti javnost, očito i njega, da se ja ne kandidiram ponovno za predsjednika stranke. Dakle, predsjednik stranke će biti promijenjen. Ne vidim onda dakle u čemu je tu problem. Međutim, članstvo je osujetilo i otkazalo mu podršku kada je vidjelo da on želi iznevjeriti naše obećanje biračima. Ja ću podsjetiti, mi smo u kampanji za parlamentarne izbore jasno rekli da nećemo podržavati HDZ, i upravo zato članstvo nije dalo njemu podršku. Isto tako bi naglasio da se on zapravo je kandidirao za predsjednika stranke, ali je već na prvoj stepenici zapeo na podršci svoje stranačke, to jest županijske organizacije, koje ja moram podsjetiti, on bio predsjednik. Dakle, ja ne znam da li u Hrvatskoj postoji slučaj da je predsjednik, dakle neke organizacije, se žalio na to da nema podršku, da ga opstruira organizacija kada mu njegov tim ljudi dakle nije dao povjerenje. U takvim situacijama predsjednici takvih organizacija obično podnesu ostavku, međutim ne i Darijo Zurovec. Njegovi navodi da je on sam zaslužan za mandat koji je osvojio nisu točni. Dakle, on je osvojio istina 6000 preferencijalnih glasova, za što mu je također i stranka pomogla. Međutim, u toj izbornoj jedinici smo osvojili 18.500 glasova, za mandat je bilo potrebno 12.500 glasova. Dakle, jasno je da bez stranke gospodin Zurovec taj mandat ne bi osvojio i da bi u najmanju ruku bilo pristojno da on taj mandat stranci vrati. Međutim, iz njegovog ponašanja to nije za očekivati, da pače znamo da se neće dogoditi. Odmah da jasno kažem i da vrati nekim čudom taj mandat, ja nisam taj koji bi išao u Sabor umjesto njega, da ne bi i to išao krivo tumačiti, izokrenuti kao što radi i do sada. Sve laži koje su iznesene po pitanju financija i ostalo su jako lako provjerljive u našim financijskim izvještajima. Državna revizija nas kontrolira kao i sve druge stranke, što je preduvjet da uopće dobivamo povrat izborne promidžbe i financiranje od strane države, ali recimo jedna od izjava koja sa te presice me posebno zasmetala je bila tvrdnja da je liberalizam u Hrvatskoj mrtav. Liberalizam u Hrvatskoj nije mrtav, iako se takvi samoprozvani lažni liberali trude uništiti liberalizam u Hrvatskoj, svaki puta ispočetka trčeći u krilo HDZ-u. Ipak sa druge strane, dokle god je Fokusa, a to će biti još jako dugo, liberalizam će uspješno živjeti u Hrvatskoj, mi ćemo te politike i dalje zagovarati sa novim vodstvom i sada će nam to biti još lakše, jer kad se razdijeli žito od kukolja, onda su temelji puno zdraviji i siguran sam da će naš rast u budućnosti biti još kvalitetniji. Evo, hvala, stojim na raspolaganju za pitanje. Sve što smo radili do sada, dakle, dolaze nam lokalni izbori koji su nama uvijek prioritet, mi ćemo tu sigurno imati jako puno kvalitetnih kandidata, napravit ćemo dobar rezultat i to od uvijek bila naša snaga, gdje smo onda pokazivali kroz teren i kroz politike ono što stvarno znamo raditi. Gospodin Zurovec, nažalost, u cijelom svom mandatu nije podnio niti jedan prijedlog novog zakona u Saboru, tako da nam se u suštini zapravo ništa dramatično neće promijeniti.